Domaće društvene mreže preplavio je video snimak u kojem izvjesni Marko iz Obrenovca spašava dječaka od sigurne smrti. Na snimku se može vidjeti kako se žena zaustavlja nasred puta, izlazi iz auta i vadi sina pružajući mu pomoć nakon što mu je pozlilo. U tom momentu iza nje naišao Marko iz Obrenovca, zaustavio se, došao do nje velikom brzinom i prisebno reanimirao dijete. Izvjesni Marko zapravo je Marko Dragičević, čovjek koji je heroj dana. O ovakvim ljudima treba više pričati.